Revoluciju tijelima našim grli smo, njegujuć spomenje njenog početka i slutnjom joj viziju narednosti dotičući. Gledajući pretke i mije htjedosmo na prsima golim iznijeti i nastaviti vrelo kličući. Ovu zemlju i mi smo htjeli rajskom ljepotom povijati, mirisima da nas opija i u svoj čistoti da se bijeli. Mi smo htjeli revolucije u zavrelu krv pronijeti, a oni su znali da će i kroz našu mladost sa sivim zabludama proletjeti, pokličima promjene na plodnom tlu nepromjenljivosti zakrviti trag. I da će mladost uzalud htjeti da leti, i da revolucija stratište je krvavih smjena bez promjena.